Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi brzo, kratko, ali efikasno prolazimo kroz nacizam u Njemačkoj. Jedna od najočekivanijih tema na ovom YouTube kanalu, ujedno početak onih zabavnih tema koje se uče u 8. razredu osnovne škole i u 4. srednje, nacizam. Onda ćemo uzeti kratku pauzu od ovih herojskih totalitarističkih poredaka i krenut ćemo sa prvom Jugoslavijom, a onda nakon prve Jugoslavije dolazi nam Drugi svjetski rat, hladni rat, 90. i onda smo gotovi sa 4. razredom. Danas prolazimo kroz nacizam u Njemačkoj. Ovo je zapravo drugi video u serijalu o Njemačkoj između dva rata, a mislim da je ovo sad već 5. video vezan uz totalitarne režime u Europi između dva rata. Sad ćemo krenuti sa dolaskom Hitlera na vlast, što je zapravo samo ponavljanje kraja videa o Weimarskoj republici, znači onog prošlog videa koji smo snimili o Njemačkoj između dva rata. Pa možemo krenuti. Kao i obično, ova prezentacija je napravljena prema udžbenicima odabranim od Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske. To su Tragovi 4, Povijest 4 i Svijet prije nas Povijest 4, znači školska knjiga Alfa i Meridijani. Eto, tako da znate, ja ništa ne izmišljam, ništa svoje ne dodajem, ovo je sve ono što mi učimo u osnovnim, odnosno ovo su udžbenici za srednje škole, ali eto. Pa možemo započeti. Za početak, dolazak Hitlera na vlast. Već smo spominjali da je 1929. godina označila kraj demokracije u Njemačkoj. Dogodile su se dvije važne stvari. Prva važna stvar je bilo to da je preminuo Gustav Stresemann, koji je bio njemački kancelar, ali još poznatije bio je užasno poznati njemački ministar vanjskih poslova, koji je uspio nekolicinom sporazuma, dogovora, kao što je sporazum u Locarnu 1925. Uspio je zapravo Njemačku iz ratnog gubitnika pretvoriti u državu koja već polako postaje gospodarski i politički ravnopravna ostalim državama u Europi. On je bio stvarno jako uspješan ministar vanjskih poslova i kada je 1929. godine umro, također započela je velika gospodarska kriza u Njemačkoj. Ta se godina smatra kao godinom koja je najavila kraj demokracije u Njemačkoj. Osim svega toga, 1930. godina na jako brz i učinkovit način na vlast dolazi nacistička stranka. Nacistička stranka je skraćeno za nacionalsocijalistička stranka. Naravno, mi svi znamo da su to nacisti, a naciste je predvodio Adolf Hitler. Oni stječu jako veliku popularnost i to vrlo brzo radi svojih populističkih ideja koje su zagovarali. Znači, oni su govorili da će obnoviti gospodarstvo, koje je bilo uništeno velikom gospodarskom krizom, sad već polako. Također, govorili su da će poništiti Versijski mirovni ugovor, kraj plaćanja ratne odštete i jednostavno obnovit će Njemačku kao svjetsku velesilu. To je rezultiralo njihovom pobjedom na izborima 1930. godine, gdje su oni osvojili 33% glasova. Kao što vidite, to nije pobjeda dovoljna da se sastavi vlada, odnosno da imaju apsolutnu većinu i da sastave sami vladu, ali su bili relativni pobjednici, što znači da niti jedna druga stranka bez njihove pomoći zapravo nije mogla sastaviti vladu. Jedino ako se ne bi ideološki neke stranke uspjele spojiti, ali bez njih nije išlo. Zato je 1933. godine njemački predsjednik Paul von Hindenburg
pozvao, to je onaj general iz Prvog svjetskog rata koji se proslavio i kasnije postoji predsjednikom Njemačke. On je 1933. godine pozvao Hitlera da sastavi vladu i time je Hitler postao kancelar. Jednom kada je Hitler stvarno i uspio doći na vlast, on je zapravo pretvorio tu svoju ulogu kancelara u ulogu diktatora. E sad, obično mi nacizam smatramo kao totalitarni režim, pa treba samo razlikovati koja je razlika između diktatora i totalitarnog režima. Najosnovnija razlika i ono po čem si to uvijek možete pamtiti, da diktatura uglavnom kontrolira sve aspekte političkog života i neke aspekte javnog života. Naprimjer, kao što su novine, mediji i takve stvari. Sa druge strane, totalitarizam, totalus, latinska riječ za sav, sve, kontrolira stvarno sve. Znači i politički, i javni život, i privatni život. Totalitarizam vam ulazi u kuću, doslovno, i gleda jel vi vjerujete u dobre stvari, jel imate dobre načela, ideološki, jel to sve dobro. To je totalitarizam. U ovom trenutku kad Hitler postaje kancelar, postaje diktator i onda će ta diktatura izrasti u totalitarni režim. A doći ćemo do toga kasnije kad ćemo početi pričati o njegovoj ideologiji. Ok. E sad, ono što svaki diktator radi, to prva stvar, on zapravo ograničava političke slobode i to najčešće tako da se zabranjuje rad drugim strankama. Tako da jedina stranka koja vam uspijeva ostati je bila nacistička stranka, naravno. Za njega najveći problem koji je imao su bili komunisti. Komunisti su ideološka suprotnost nacizmu. Nacizam je krajnja desnica, komunizam je krajnja ljevica. Iako, kad malo bolje razmislite, ono što je Hitler i na samom početku svojih nekih pisanja zagovarao, znači njegova stranka koju se on učlanio je bila nacional-socijalistička radnička stranka. Znači zapravo i nacizam u tim svojim prvotnim oblicima i komunizam počivaju na radnoj snazi. Ali onda dalje kasnije ideološki se totalno razdvajaju. To vam je i razlog zašto će se i komunizam i nacizam suprotstaviti kasnije u Drugom svjetskom ratu. I sad, kako bi se riješio komunista, Hitler je započeo sa SA i SS odredima. Oni su napadali komuniste, SA odredi su bili malo manje lojalni Hitleru, dok su SS odredi bili fanatično zaluđeni Hitlerom i nacizmom i to su mu bili jako, jako bliski. Oni su išli, napadali su komuniste, ali i sve ostale političke protivnike. A vrhunac te borbe protiv komunista je bio požar koji se dogodio samo 6 dana prije izbora, 27. veljače 1933. gdje su komunisti, barem je tako bila službena priča, zapalili zgradu njemačkog parlamenta Reichstaga. Odrađeno je suđenje i za to je osuđen čovjek van der Lubbe. Malo mi je slika pobjegla. Ovo je njegov odvjetnik, a ovdje je on. Upišite si van der Lubbe i vidjet ćete, on je bio mladi Nizozemac, komunist, koji je bio optužen i on je stvarno i priznao svoju krivicu. Naravno, vrlo vjerojatnija je priča da je bio prisiljen priznati krivicu i da su zapravo sami nacisti zapalili Reichstag kako bi podmetnuli onda, odnosno optužili za to komuniste. Ali mi to ne možemo znati. Samo jedan dan nakon što se dogodilo paljenje Reichstaga, donesen vlada, u kojoj naravno je bio Hitler, je donijela uredbe o zaštiti naroda i države i protiv veleizdajničkih smutnji, koje su zapravo ukidale neka osnovna građanska prava i pravo priziva pred sudom.
Također, ono što je vrlo, vrlo bitno je bilo novo osnovana tajna policija za koju ste svi sigurno čuli, Gestapo policija. Također, donesen je i zakon o ovlaštenju i to je vrlo, vrlo važan zakon kojim je zapravo dopušteno vladi, nacističkoj vladi, da na 4 godine izdaje zakone bez odobrenja parlamenta. To je diktatura. Znači, sve ovo sad što smo i ovo prije, ovo je zapravo dolazak Hitlera na vlast, i ovo sad sve što smo naveli, to je diktatura. Nakon što je predsjednik Paul von Hindenburg umro, izbori uopće nisu raspisani. Izbore je trebao raspisati parlament ili Hitler, ne znam, nemojte sad držati za riječ, ali najbitnije, izbori nisu raspisani. Hitler je odlučio zapravo da će on ujediniti dužnosti predsjednika i kancelara. Znači sad Hitler ne samo da je kancelar, znači glavni u državi, nego sad i predsjednik, što znači da je zapovjednik oružanih snaga. Time je službeno ukinuta Weimarska republika. Hitler se proglašava po uzoru na Mussolinija vođom, što to je na njemačkom bilo Führer, to svi znate, a Njemačka postaje u povijesti poznata kao Treći Reich. Zašto Treći Reich? Koja su bila prva dva carstva? Pa imali smo carstvo u srednjem vijeku, njemačko carstvo u srednjem vijeku, Sveto Rimsko carstvo njemačke narodnosti i također njemačko carstvo u 19. stoljeću. Ali ni jedno ni drugo Njemačku zapravo nisu uspjeli za vrijeme tih carstva Njemačka nije uspjela dosegnuti onu razinu svjetske velesile. To je trebalo postići Treće carstvo. Eto. Sad, Hitler je naišao na problem. Kao što smo već rekli, postojali su SA odredi i SS odredi. Rekli smo da su SS odredi bili fanatično zaluđeni Hitlerom, dok su SA odredi bili malo manje lojalni i Hitlera je to mučilo. I onda, u noći dugih noževa, tako se zove, noć dugih noževa, to vam je bilo od 30. lipnja do 2. srpnja 1934. Hitler se obračunao sa SA odredima, koji su jednostavno postali za njega premoćni, jer u diktatura je vladavina jedne osobe. Nema tu, ne može vladati državom ako ima neke političke protivnike. I jednostavno Hitler vam se obračunao sa njima. A još su mu bliži i još su mu bolji u tome postali SS odredi. Zapravo uz njihovu pomoć je i sredio SA odrede i naravno uz pomoć Gestapo policije, na čije čelo postavlja Heinricha Himmlera, za kojeg se svi čuli, Himmler, a Gestapo policija postoje ona klasična tajna policija, stranačka policija koja ide i što je užasno normalno i za diktature i za totalitarne režime, odnosno pogotovo za totalitarne režime, tu diktatura postaje totalitaran režim, gdje zapravo ta policija služi za kontroliranje svih aspekata javnog, a onda kasnije i privatnog života. Evo ga na ovim slikama, ovo vam je Paul von Hindenburg, a ovo vam je Heinrich Himmler. Ok. I sad prelazimo na nacističku ideologiju. Glavni ideolog nacizma je bio sam Adolf Hitler. On je svoju ideologiju iznio u svojoj knjizi Mein Kampf. Svi ste čuli za tu knjigu. Mein Kampf, moja borba. Hitler ju je napisao dok je bio zatvoren u zatvoru, nakon Minhenskog puča 1923. godine. Dok je bio u zatvoru to relativno kratko vrijeme, je napisao tu knjigu. Kasnije kad je izašao iz zatvora, ona je postala nacistički manifest. Ono što je bio temelj nacističke ideologije bilo je vjerovanje u postojanje jedne nadmoćne rase ljudi. Znači postoji jedna rasa koja je politički,
kulturološki, fizički, psihički nadmoćnija od svih drugih rasa. To je za Hitlera i za naciste bila arijska rasa. To je ona Aryan race, kako ju Amerikanci zovu, mi to zovemo arijska rasa. Znači nemojte dodavati n negdje slučajno, mi kažemo arijska rasa. Postojale su dvije osobe koje su dosta utjecale zapravo na samog Hitlera u njegovim pisanjima. Prvi je bio Alfred Rosenberg, a drugi je bio engleski rasist Houston Chamberlain, koji je također vjerovao u postojanje te arijske rase. To su bili čistokrvni bijelci, plava kosa, plave oči, sve vam je jasno. Evo na ovoj slici imate ta njihova, to se zvala rasna higijena. Znači jednostavno razina do koje je to sve išlo je jako, jako zaprepašćujuće, baš jako teško. E sad, Hitler i nacisti su vjerovali da su Njemci bili najčistiji oblik arijske rase, te da su radi toga trebali postati vodećom svjetskom silom. Što je značilo da su, ako su ovi bili najjači, to znači da su ostale rase bile ispod njih. To je uključivalo crnce i Slavene, za koje su oni predviđali da bi zapravo trebali biti radna snaga, neka vrsta robova za arijsku rasu, i Židove. Svi znamo što su nacisti mislili o Židovima, sve najgore, a ta iracionalna mržnja prema Židovima se naziva antisemitizam. Zašto su nacisti toliko mrzili Židove? Vam je zapravo jedna česta stvar kod diktatura i totalitarnih režima. A to je da vi uvijek morate imati ili jednu državu ili u ovom slučaju jednu skupinu ljudi na koju ćete se vi okomiti, koja će vam zapravo biti jer i diktatura i totalitarizam počivaju na mržnji. I onda morate odabrati nekog, nešto, neku skupinu, neku državu koju ćete vi mrziti. U slučaju nacizma to je bio antisemitizam, mržnja prema Židovima. Nemojmo se zavaravati, nisu nacisti izmislili taj antisemitizam. Antisemitizam je žalosno, ali on je postojao u Europi već i u 18. i u 19. stoljeću, ali svoj vrhunac je dosegnuo u 20. stoljeću sa nacizmom, Drugim svjetskim ratom i holokaustom. Pogledajte si, mislim da je to bilo u videu o Francuskoj Trećoj republici. Znači to vam je 3. razred, nemojte me držati za riječ jel baš u tom videu, ali na primjer Francuska vam je imala jako veliki problem sa antisemitizmom i sekularizmom. Znači odvajanje države od crkve, to im je bio veliki problem, i ta iracionalna mržnja prema Židovima. Zašto su nacisti baš konkretno mrzili Židove? Zato što su oni smatrali da su Židovi odgovorni za propast Njemačke u Prvom svjetskom ratu. Znači da su oni bili urotnici koji su se usprotivili protiv Njemačke i da su zato Njemci izgubili u Prvom svjetskom ratu, što je bilo netočno. To je jedna paranoična teorija koja nije imala nikakvih dokaza. Dapače, jako velik broj Židova koji su živjeli u to vrijeme u Njemačkoj, 80% njih su bili Njemci, imali su njemačko državljanstvo, bili su oženjeni Njemcima i sudjelovali su u vojsci Prvog svjetskog rata na njemačkoj strani. Tako da jedna jako neopravdana teorija, ali to su vam takozvani kvazi teorije. Također ova o arijskoj rasi je kvazi znanstvena teorija koja je dokazivala, ne možete vidjeti sad, ali stavljam one zračne navodnike, mislim da vam je jasno o čem se radi. A ovo je naslovnica knjige Mein Kampf. Dobro. E sad, ono što smo već spominjali, kako je Hitler došao na vlast? Došao je na vlast pomoću tog svog populizma, u kojem je on zagovarao poništenje sramotnih odredbi Versajskog sporazuma. Zašto je to njemu bilo važno s aspekta njegove ideologije? Zato što je Njemačka čak imala i dosta veliki problem sa prenapučenosti stanovništva. Stvarno, njena populacija je užasno brzo rasla zato što je
za vrijeme čak Hitlera se uspjela polako gospodarski oporavljati. Doći ćemo do toga sad na sljedećem slajdu. Ali oni su imali problema sa tom prevelikom populacijom koja nije mogla živjeti najnormalnije u gradovima. Tako da su oni morali povećati svoj životni prostor. Njemački životni prostor, takozvani Lebensraum. Gdje su ga širili? Širili su ga na istok, na štetu Rusije. To je bila jedan od razloga zašto, na primjer, Hitler, sad ćete vidjeti kad krene, doći ćemo sad na njegovu vanjsku politiku, i onda ćemo pričati zapravo o tome šta je Hitler osvajao i samo malo se koncentrirajte, znači, na koju stranu to sve ide. Sve ide prema istoku, prema Slavenima. Zašto? Jer su Slaveni trebali raditi za arijsku rasu, trebali su biti njihovi radnici. Također Hitler se zalagao, to smo već spominjali, za to poništenje sramotnih odredbi Versajskog sporazuma. To je uključivalo i prestajanje plaćanja ratne odštete i postanak Njemačke ponovnom velesilom. Znači da se Njemačka vrati na vrhunac svijeta. Evo tako ću. Znači da bude tu rame uz Francusku, Veliku Britaniju, Rusiju, SAD i da Njemačka bude uz njih. I kako je ta Njemačka trebala izgledati za kraj? Pa to je naravno trebala biti, i oni se tog nisu sramili, to je bilo vrlo dobro jasno, to je trebala biti totalitarna država na čijem je čelu jedna stranka, nacistička stranka, i koju vodi jedna osoba, Adolf Hitler. Tako su Njemci zamišljali svoju državu. I sad dolazimo do njemačke vanjske politike, a ova sljedeća dva slikokaza se zovu politika popuštanja. Mi ćemo ovo još spominjati kad ćemo u prvom videu o Drugom svjetskom ratu. Odmah ćemo krenuti sa tom politikom popuštanja, ali budući da nam je vezano sad uz njemačku, odnosno uz nacističku vanjsku politiku, onda moramo prokomentirati zapravo i tu politiku popuštanja. Iako je Hitler, to su čiste populističke ideje, klasično, obnova države, vraćanje na staru slavu, Hitler je jako čak i bio uspješan što se toga tiče i uspio je Njemačku gospodarski obnoviti. Način na koji je on obnovio je zapravo slično kako je i Mussolini obnavljao svoju državu. Često ljudi to misle da je zapravo Mussolini kopirao Hitlera, ali zapravo Hitler je u dosta toga iskopirao Mussolinija, jer jednostavno Mussolini je bio 10 godina prije njega. Došao na vlast i eto. I radilo je to što je on radio. Gradnja cesta. Njemački sustav autocesta, Autobahn, o kojem vam imam jedan zanimljivi izvor kasnije, je zapravo svoj vrhunac izgradnje doživio za vrijeme nacističke Njemačke. Gradnja stanova za radnike, znači to su neke klasične, socijalističke mjere. I najbitnije je bila industrija oružja. Sad, industrija oružja kao takva je odličan izvor radne snage, dobro, ali što ćete vi, znači sad oni proizvode to oružje i što onda? Zbog te industrije oružja došlo je do naoružanja, a naoružanje je onda kasnije rezultiralo vojnom agresijom i osvajanjima. Osim toga, u ovom se razdoblju već polako počinju otvarati prvi koncentracijski logori. Prvi od njih je bio pored Minhena, 1933. otvoren. A znate koliko je ljudi kroz njega prošlo? 250.000, od kojih je oko 32.000 umrlo od bolesti, pothranjenosti, tjelesnog kažnjavanja ili je smaknuto. Užas, ali već vidite da 33. znači čim su došli na vlast, kreću sa otvaranjem logora. Eto. I sad dolazimo do vanjske politike. Prva stvar koju imamo je bilo pokušaj pripajanja Austrije Njemačkoj 1934. godine. To pripajanje se naziva Anschluss i ovo je bio neuspješan pokušaj. Ovaj čovjek
na ovoj slici je bio njemački kancelar u to vrijeme, Engelbert Dollfuss, koji je bio ubijen u atentatu. Fun fact, ne znam je li baš istina, ali na internetu stvarno svugdje tako piše. Čovjek je bio visok 1,50 m i ima jedna slika, pogledajte si, ja sad ne znam je li to stvarno slika, prava ili nije. Uglavnom pišite Dollfuss i Hitler i vidjet ćete sliku njih dvojice, onako, smiješna slika. Uglavnom, to je bio neuspješan pokušaj, on je ubijen u atentatu, ali jednostavno nije uspjelo. To je bilo 1934. Znači, zamislite si sad ovo. I ovo je, sad ćete na ovom primjeru ćete razumjeti politiku popuštanja. Znači, Hitler, iako mu je bilo zabranjeno odredbama Versajskog sporazuma da se Austrija pripoji Njemačkoj, Hitler to i dalje pokušava. Reakcije svjetskih lidera nije bilo. Zatim, 1935. uvedena je opća vojna obveza. Znači, Hitler prelazi onih 100.000 vojnika, koje je bilo ograničenje prema odredbama Versajskog mirovnog ugovora, prelazi to, opet kršenje odredbi, opet nema sankcija. Sarska oblast, koja je bila pod upravom Francuske, 1935. godine, nakon plebiscita, odnosno referenduma, ulazi u sastav Njemačke. Evo ga ovdje, ovo su vam novine. Znači, 98% ljudi je glasalo, Nazi total is put up at 80%. 80% od ljudi koji je glasalo za pridruženje Njemačkoj. To je bio referendum koji vam je imao ovako 3 mogućnosti. Prva mogućnost je bilo pripojenje Njemačke, druga je bila status quo. Taj status quo znači neko ostane ovako kako je, a zapravo vam je to značilo da bude pod upravom Francuske, ali ne bude direktno dio Francuske, a treća opcija je bila da se priključi Francuskoj. 80% glasova je otišlo za priključenje Njemačkoj, Sarska oblast je uključena u nacističku Njemačku, ali opet je izostala reakcija svjetskih lidera. Zatim, jedna od najpoznatijih primjera je kada 1936. vojska ulazi u demilitariziranu Rajnsku oblast, znači tamo nema vojske, ali oni su svejedno ušli. Opet je izostala bilo kakva reakcija svjetskih lidera. Znači, Hitleru se sve dopušta. Može raditi, može kršiti odredbe, nikog nije briga. Evo ga, ovdje vam je autoban. Znači, tijekom Prvog svjetskog rata, poglavito na zapadnoj bojišnici, je došlo do iznimnog povećanja korištenja kamiona i općenito automobila u logistici. Mislim da je trebalo biti, iako se industrija automobila razvijala od druge polovine 19. stoljeća, masovnija proizvodnja bila je ograničena zbog nedostatka prometne infrastrukture. Već su prije rata postojala udruženja automobilista u Njemačkoj koji su zahtijevala gradnju cesta samo za automobile, a pod tim su podrazumijevali betonsku cestu bez konjskih zaprega, blata ili prašine. Do nacističkog dolaska na vlast gradonačelnik Kölna i poslijeratni predsjednik zapadne Njemačke Konrad Adenauer zaslužan je za izgradnju 20 km autoceste do Bona. Kada je Bonn kasnije postaje glavni grad zapadne Njemačke, kad je Berlin bio u zapravo istočnoj Njemačkoj, onda on tam u Bonn postaje glavni grad. Kada je Hitler uvidio da bi građevinski radovi mogli potaknuti zapošljavanje, naredio je izgradnju 1000 km autoceste godišnje. Taj plan nije ispunjen, ali se pristupilo sustavnoj gradnji, što je postao dio nacističke propagande. Prva moderna četverotračna autocesta otvorena je 1935. godine od Frankfurta do Darmstada. Eto. Naravno, 2 Volkswagena, to je njemački nacionalni auto, na autocesti, eto ga. Kak čudno izgledaju autoceste. Dobro. I sad dolazimo do vrhunca politike popuštanja. 4 godine nakon prvog neuspješnog pokušaja priključenja Austrije Njemačkoj, uspješno je izvršen Anschluss,
gdje vam je proveden je referendum, 99%, mislim 99,99% glasača koji su glasali reklo da za priključenje. To je onda rezultiralo, znači sad je tu već bilo ok. Znači do sad radili ste gluposti na svojem teritoriju, ali sad ste se priključili Austriju. To je izazvalo prvu neku reakciju svjetskih lidera, koja je rezultirala konferencijom u Minhenu 1938. godine. Ali ona je išla više u korist Njemačkoj nego ikom drugome. Njemci su tražili pripajanje Sudeta. Sudeti su planinski dio i Češke uz samu granicu Njemačke u kojoj većinu stanovnika su činili Njemci. Tamo su Njemci koji su živjeli tamo su podizali pobune kako bi zapravo pokazali i pozvali političare da se Sudeti odvoje od Češke i pripoje Njemačkoj. Konferencija u Minhenu, evo vam na ovoj slici ekipa koja je bila na njoj, Benito Mussolini, Adolf Hitler, ovo je njemački prevoditelj i britanski premijer Neville Chamberlain. Također uz njih još je bio i francuski predsjednik Daladier, ali njega trenutno nema na ovoj slici. Ono što možete vidjeti ko nije bio na ovoj konferenciji je predsjednik Češke. Njemačka je pripojila Sudete, Poljska si je pripojila dijelove Šleske, a Mađarska si je godinu dana kasnije pripojila dijelove Južne Slovačke. Konferencija u Minhenu je završila tako i dogovor je bio da nakon što se Njemačka pripoji Sudete, da je to to. Nema više širenja nikakvog, ničega, to je to. Ipak nije tako baš bilo, jer kad se Neville Chamberlain vratio, evo sad ću vam pročitati, znači britanski premijer Neville Chamberlain nakon povratka iz Minhena 30. rujna 1938. okupljeno je mnoštvo koje ga dočekalo na londonskom aerodromu Heuston. Chamberlain je poručio: poravnavanje čehoslovačkog problema koje je sada postignuto, po mom je mišljenju samo uvod u veće rješenje u kojem bi cijela Europa mogla naći mir. Jutro sam još jednom razgovarao s njemačkim kancelarom Herr Hitlerom, a ovdje je i papir koji nosi njegovo ime, kao i moj, pokazuje papir Gomeli, istog dana je usvrdio: vjerujem da je to mir za naše vrijeme. Jedna od najpoznatijih njegovih rečenica, vjerujem da je to mir za naše vrijeme. Nažalost, svi znamo da to nije bio mir za naše vrijeme, zato što je uslijedilo bombardiranje Praga, bezuvjetna predaja Češke i nastajanje protektorata Češke i Moravske koji su bili pod direktnom upravom Njemačke. Neko de facto pripajanje Češke i Moravske Njemačkoj. Opet, i nakon toga nije ništa bilo. Hitleru se sve dopuštalo, što je i kasnije rezultiralo time da su u ljeto 1939. godine Hitler i Stalin potpisali, odnosno njihovi ministri vanjskih poslova Joachim von Ribbentrop, koji je bio njemački ministar vanjskih poslova, i Molotov koji je bio ministar vanjskih poslova Sovjetskog saveza, su potpisali 10-godišnji pakt o nenapadanju u kolovozu 1939. I to samo, mislim da onako, pa da, to je vjerojatno manje od mjesec dana prije nego što je krenuo Drugi svjetski rat. Drugi svjetski rat započinje tako da Hitler napadne Poljsku, a onda stvarno time završava politika popuštanja. Ali u ovoj politici popuštanja, evo ga, ovo vam je zapravo, ta politika popuštanja, o njoj ćemo još pričati kada ćemo komentirati početak Prvog svjetskog rata, a ovdje vam je referendumsko pitanje za Anschluss, kao što vidite veliko ja, da, za spajanje smo Njemačke, i malo nein, ne, protiv smo. Evo ovdje je Hitler dočekan u Beču, a ovdje vam je potpisivanje sporazuma između Njemačke i Sovjetskog saveza i karikatura Hitlera i Staljina i pitanje koliko će dugo trajati medeni mjesec. Medeni mjesec je trajao malo duže od godinu dana, a onda, eto. Ovdje vam je karta, kao što možete vidjeti,
Njemačka 1933. kad je Hitler došao na vlast. Onda imamo Porenje koje je vraćeno u sastav Njemačke, Sarska oblast, naravno Austrija koja je Anšlusom spojena, Sudeti i kasnije 39. Češka, mislim da je ona u travnju negdje baš službeno i spojena. I ovdje imamo Poljsku koju je zauzela u Drugom svjetskom ratu, ali o tome ćemo kasnije. I evo ga, time smo došli do kraja današnjeg videa. Sljedeći put krećemo sa Jugoslavijom, ako se ne... A ne, imamo, da, svijet izvan Europe, u kojem ćemo komentirati ostale države u međuratnom razdoblju. Evo, Indija, Japan, japanski militarizam, Kina je interesantna u tom razdoblju, i Latinska Amerika, i Turska. I onda krećemo sa kraljevstvom Srba, Hrvata i Slovenaca. Eto ga. Do tad, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, da ste nešto naučili, a mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja.